velikom Skenderu, a vjerujemo da ćete to učiniti i vi, podržavajući ovaj projekt. Jer knjige ožive tek onda kad ih otvore njihovi čitaoci, a pisac živi sve dotle dok je njegovo djelo živo. Ovo što je pred vama, djelo je životno djelo, ne samo Skendera Kulenovića, nego i njegove supruge, krhke žene snažnog duha. Poznavanje i Skenderove ličnosti i njegovog razuđenog književnog opusa Veri Crvenčanin omogućilo je da posloži Skenderove tekstove po zakonu neke unutarnje dramaturgije, tako da budućem čitaocu omogući ne samo potpun uvid, nego i puno razumijevanje Skendera kao umjetnika, ali i kao čovjeka. Na predstavljanju ovog kompleta na sajmu knjiga u Sarajevu, kada smo dobili ove dvije plakete za projekt godine, profesor Enver Kazaz je kazao i sasvim s pravom obrazložio tu svoju tvrdnju da zapravo sad imamo Skendera u sasvim novom ruhu, u potpuno novom svijetlu, jer oni tekstovi koji su nedostajali u njegovim ranijim izdanjima, a koje smo sada iznijeli pred čitaoce, objašnjavaju neke vrlo zamršene i pomalo tajnovite kutke njegove biografije i utemeljuju još neke njegove važne stvari, podvlače neke njegove vrijednosti i objašnjavaju kontekst u kojima su one napravljene. A bez toga teško je razumjeti i potpuno zavoljeti i potpuno otkriti tu tajnu Piščevu koju on sa sobom neumitno nosi. Htio to pisac ili ne htio, znao to ili ne znao, pravu njegovu literaturu piše uvijek ona misao koja se kroz filter njegove senzibilnosti nataložila u njemu iz sopstvenog iskustva, iz onog što je 1000 puta na ovaj ili onaj način platio svojom kožom. Ta misao, to je nešto što postane kao neko njegovo vrhovno čulo, koje je pri susretu sa životnim faktom ustreperi, pokrene i razradi maštu i njome stvori prema sebi jednu sliku svijeta, sakrivši se u nju, pretvorivši se u nju. Tako je na jednom mjestu zapisao Skender. I mi, izdavači njegovog celokupnog opusa, sretni smo da možemo u ovih 10 knjiga ponuditi našoj kulturnoj javnosti tu sliku svijeta koju je ovaj velikan pisao i velikan pisane riječi ispisivao cijelog svog života i koju je gradio i u koju se na kraju pretvorio i sakrio. Na nama je da činimo sve da mu se nove generacije neprekidno vraćaju i otkrivaju ga na novo. Toliko mu dugujemo. Hvala vam što ste bili ovdje u ovom svečanom činu predstavljanja sabranih djela Skendera Kulenovića na gradačačkim susretima u vašem divnom gradarstvu, koji zna čuvati uspomenu na svakog koji je ostavio makar kakav svijetao trag u svojoj biografiji.